Susjedi kažu da su čuli pucnjavu u 40 minuta, razdoblju od 40 minuta sa kraćim pauzama. Mislili su čak, kažu nam neki, da se možda i slavi, ali onda kada su vidjeli dim i kada su čuli eksplozije kasnije, smatraju da je napadač koristio čak i molotovljeve koktele. Tada su shvatili da se događa nešto vrlo ozbiljno. Mnogi su zvali policiju i više puta. Najprije je došla prometna policija, zaštitila cijelo područje i spriječila da drugi građani dolaze na njega, ali nisu mogli intervenirati. Čekala se vrlo dugo interventna policija. Počinitelj je u međuvremenu i pobjegao. Pronađen je 50 minuta nakon ponoći u urbanom dijelu Siska, što kažu je vrlo neobično jer se čini da on nije bježao i nije pružio otpor prilikom uhićenja. Susjedi kažu da nisu imali problema sa počiniteljem, nikakvih ozbiljnijih. Barem znaju da je bio psihijatrijski pacijent, da se liječio u psihijatrijskoj bolnici u Popovači, no to policija nije potvrdila. Rekli su da je bio veteran Domovinskog rata, da do sada ozbiljnije nije bio poznat policiji, osim 20 i nešto godina ranije kada je posjedovao ilegalno oružje i za to je bio prekršajno sankcioniran. I ovaj puta je bio u posjedu vatrenog ilegalnog oružja za koje se niti ne može dobiti dozvola. Postavlja se da je to neko od vojnog automatskog oružja, vrlo vjerojatno Kalašnjikov, no ni to još nije potvrđeno. Kriminalistička istraga traje. Susreli smo nekoliko susjeda koji su upravo bili u razgovorima sa istražiteljima. Trajaće još nekoliko dana kada ćemo znati možda nešto više i o motivima ovog cijelog napada. A policija je zatražila od svih građana koji imaju bilo kakve informacije da predaju oružje. Hrvatska ima akciju u kojoj se traži od građana da predaju oružje bez ikakvih sankcija još od 2007. godine. Kažu da svake godine više tisuća, 8 i 10 i više tisuća oružja i municije bude predano policiji, te mole građane da to čine i dalje.